On traži da živimo za druge. Samo to je kršćanstvo. Drugo je obmana. To znači ili licemjerstvo ili bogohuljenje. Licemjerstvo, prikazuješ se kao ono što nisi. Tu govoriš o nečemu što iza nisi. A bogohuljenje, uzimaš to u usta, a život te to njeće. Hvala ti Isuse. I tako oskvrnjuješ svetost. Takvi su većina. I jedno i drugo. Pričam vjernicima, licemjeri i bogohulnici sebe na štetu. Kršćani ili Kristu nalični ili sljedbenici su Krista, oni koji slijede Krista, koji su ga primili u život kao gospodara i vrše njegovu volju tako da ljube poput njega. Samo to je kršćanstvo i jedva da ih ima. I zato je ovako situacija teška među ljudima i zato on govori. Je li vama izgleda da smo mi na zemlji vjernici, ja prvi, u potrebi za ovim opomenama i upozorenjima? Ja ne znam za vas, ali ja jesam, meni ovo pomaže. Ja sam sve bolji zbog ovog. To znači da sam bio gori. Volimo te Isuse. Jer vi ste upoznali svjetlo, a niste ga prihvatili. Jer vi ste upoznali svjetlo, ali ga niste prihvatili. Pazi što kaže 1. Ivanova 2. poglavlje, 3. i 4. stih. I po tom znamo da ga poznajemo, ako držimo njegove zapovjede. Koja je njegova zapovjed? Pa svi je znaju. Ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga, jer tako dokažeš da ljubiš Boga iznad svega, a prije svega iznad sebe. A onda iznad svijeta, jer ti je draži bližnji nego svijet, pa onda odustaješ od onoga što bi inače držao za sebe, da pomogneš bližnjemu koji pati i na taj način se spašavaš od Satone, koji te kroz svijet i vlasništva veže za sebe i drži u smrti. Amen. Zato je dana uputa. I po tom znamo da ga poznajemo ako držimo njegove zapovjede. Ne moraš čitati stari zavjet, to je potpuni promašaj za vjernike. Jer jedva da itko toliko zreo da može to sagledat, to je čisti gubitak vremena. Jer su pisani uglavnom u slikovnom prikazu stari, starozavjetni tekstovi. Vjernici to ne razumiju, a sve što razumije opet isto, ljubi bližnjega svoga kao sebe samog. Ali ovdje su konkretne, jasne upute, svima razumljive, ali ti ne želiš čut. Ne želiš čut. Pazi. I po tom znamo da ga poznajemo ako držimo njegove zapovjede. Koliko njih pozna Isusa? Jedva itko. To možemo odmah priznati. Počevši od ovih na najvišim položajima, pa ovih najnižih. Zato toliko malo njih svijetli i govori o Isusu, imaju Isusova djela. Tko govori poznajem ga, a zapovjedi njegovih ne drži, lažac je. Pustiti pjesmice o Isusu. I u njemu nema istine. Hvala ti Isuse. Tko govori 6. stih, da u njemu ostaje, taj treba hodet kao što je on hodio. A pri tome ne misli da ideš u Jeruzalem i trošiš bez veze lovo. To je čisti gubitak vremena, jer Isusa nema tamo. Ima ga tamo koji na Marijanu. Jeste razumjeli? Pri tome misli da živiš u ljubavi poput njega. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse.